sa jednim temeljitim programom na ove lokalne izbore i u Šibensko-kninskoj županiji, u gradu Šibeniku. Jedna od iznimno važnih točaka našeg programa je demografska obnova i grada Šibenika i Šibensko-kninske županije. O toj se temi ne govori jer to je tema koja ne odgovara vladajućima. S obzirom da grad Šibenik ima iznimno, i Šibensko-kninska županija, iznimno lošu demografsku strukturu. Imamo preko 200 djece manje nego što imamo umrlih. Onda se imamo prirodni pad od 200 ljudi. I ako uz to uzmemo mehaničko kretanje stanovnika, Šibenik godišnje gubi između 400 i 500 stanovnika. Dakle, danas je grad Šibenik kao matični grad pao na ispod 30 tisuća, a administrativno je ispod 40 tisuća, što nije nikad bio u povijesti. Slična situacija je i u Šibensko-kninskoj županiji. I ovdje mi Hrvatski suverenisti nudimo rješenje za ovo. Ono što lokalna samouprava i regionalna samouprava mogu napraviti, a napravili su u cijelom nizu gradova i županija, a to je financijski pomoći mlade obitelji. Dakle, konkretan prijedlog je da se financijski znatno više stimulira rađanje svakog djeteta. Prvog djeteta sa 5000 kuna, drugog djeteta sa 10000 kuna i trećeg djeteta jednokratno sa 20000 kuna. Još bitnija mjera koju mi predlažemo, s obzirom da se radi o jako malom broju djece, zato jednostavno, nažalost ili na sreću, ima novaca, je da se svako treće dijete u svakoj šibenskoj obitelji, znači govorim konkretno o gradu Šibeniku, ali i o Šibensko-kninskoj županiji, stimulira financijski sa 1000 kuna mjesečno do 10. godine života. Koliko bi to novaca trebalo u proračunu? Trebalo bi vam u jednoj proračunskoj godini oko 8 milijuna kuna, što vam je negdje oko 4% proračuna grada Šibenika. Dakle, sa 4% proračuna grada Šibenika mi bismo uspjeli na jedan iznimno dobar način financijski pomoći svakoj šibenskoj obitelji. Ono što gradske vlasti i županijske vlasti očito ne znaju, bez djece budućnosti nema, o demografiji šute, a Šibenik izumire. Dakle, ovdje smo na ljuljama, ljulje su prazne, nisu slučajno prazne jer je lijep dan, proljeće je, prazne su jer je Šibenik, osim onih natpisa Šibenik grad djece, postao grad staraca, grad umirovljenika. Hvala lijepo.